situaciju. Ja nešto malo o sportu, znam da se sportom bavim. I često sam na sportskim utakmicama, pratim Nexe rukometni klub. To je naš najtrofejniji klub na istoku Hrvatske. Nekoliko puta sam gledao utakmice. Utakmice su uvijek bile velikim nabojem, zato što su sudačke odluke uvijek bile na granici. Ono što je sinoć bilo, ne opravdam apsolutno ni jednom trenutku, i to nije smio napraviti igrač, nije smio doći uopće u kontakt sa delegatom. To suđujem i to se mora sankcionirati. Ali da se to više ne bi događalo i da ne bi nekoliko stotina, 1500 ili 2000 ljudi koji su oko dvorane bili i u dvorani, kroz na velikim ekranima gledali i pratili Nexe klub, i djeca kojih ima u pogonu preko 300 promatrajući svoj klub, i kako ih suci već po ne znam koji puta oštećuju u utakmici, e to nemojmo da se više događa. I ako se to ne bude više događalo, neće biti niti ovakvih incidenata. Nexe rukometni klub, ako ne može i ne smije biti prva Hrvatske, onda mu to treba reći, a ne ga oštetiti na svakoj utakmici, da to promatraju i igrači, i navijači, i djeca koja danas sutra žele biti novi Ivano Balić, Metličić ili ne znam jatko. Možemo li onda... U ovom derbi bi to trebali činiti stranci, nažalost trebali bi činiti stranci, jer ovo nije prvi slučaj, ovo je jedan u nizu od slučajeva u kojem Nexe bude oštećen nakon utakmice. To statistika pokazuje, kao što sam rekao, gledao sam utakmice i nešto malo sportu.